Niti vune zelene, crvene i plave boje vješto su igrale u rukama mlade Anđe, a svjetlucave igle pretvarale su te niti u prelijepe čarape i teluke za sve ukućane. Anđa je bila prelijepa, crnokosa djevojka, snježne, bijele puti, što je bilo vrlo neobično jer je Anđa po čitav dan čuvala veliko stado ovaca na vrelom suncu, ali eto, Anđa bijaše dragulju divljini. Nekako dole pusti kamen, a gore veselo sunce, vrelo, a dragulj u sredini. Anđa je bila kćerka bogatih roditelja, ovce nisi mogao prebrojati, a to i jeste mjera bogatstva, pa je Anđa sanjala da se uda i da i dalje čuva nebrojeno mnogo ovaca. Mnogi momci u selu iz drugih sela su zagledali Anđu, ali ona je bogata, ima ovce, a u selima nema baš mnogo ovaca. Đuka Mandić, lijepa žena, u svojim 50-im čuvala je svoju Anđu kako i priliči, a otac, čije se ime samo ponekad spominjalo, nije ostavio traga u Anđinom životu. Radio je kao da je to jedino važno i da se samo za to i rodio. Listanje duvana je bilo kao svečanost tamo negdje u hercegovačkom kršu, gdje je svaka uvala bila raj za duvan, čije zeleno veliko lišće opija svojim mirisom svake jeseni kad se ovce, koze i magarci saviju u kamene torove. Listao se duvan dani ispunjeni radošću druženja, razgovora i nizanja duvana na lijepe đerdane koji se suše u šarenoj ladovini. Sela koja su se skupila po dno planine i vrijeme listanja i nizanja duvana bile su centar svijeta za seljane željne odmora i razgovora. Nakon sabrane ljetine došao bi neki talaš zanosa i tada bi se po selima od brda do brda odbijali zvuci gusala i gromoglasne gange u čemu su se nadmetali mladi seljani. Uvijek je tu negdje prelijepa Anđa, tiha, smjerna i bogata. Bogatstvo nije lako steći, ali nije lako ni biti bogat. To zna Anđa, ali i siromašni momci u selu. Tako Anđa opet prebira pleteće igle i slaže šarene niti u čarape i teluke za ukućane, a ovce svjedoče o Anđinim snovima da dobro udaju. Jozi je bio žilavi, u pokretima brz momak, sjajnih očiju koje su nekako uvijek bile u pokretu, kao da pripadaju nečem drugom, a ne licu tog mladog momka. Joze imao duge zasukane brkove, gustu kovrđavu kosu i ruke koje su se stalno kretale tamo ovamo onamo. Baš kad sve sabereš, od svega vidiš samo da je nekako nadmoćan, da je kao samo on tu i niko više. Joze ne priča mnogo, samo gleda onim svojim nemirnim očima i mlatara svojim neumornim rukama. Joze imao samo kolibu prekrivenu šibljem i nekom travom, kao i ostali siromašni seljani, tako se stanovali, ali je zato imao veliko ognjište u sredini, jedne jedine prostorije. Imao je Joze i mamu i oca, Ivana. Kako niko nije mnogo pričao o mami, ime joj svi zaboravili. 2 Jozina brata, Ivan i Mate, imali su svoje kolibe blizu brata kako i priliči. Mostarsko sunce davne 1908. godine u martu Đuka Mandić obuvena samo u teruke što joj je kćerka Anđa isplela da zagrije dušu i da joj to sunce da podršku u tuzi brigi koja je razdire. Kod svake kuće u selu Đuka bi pomalo zastala, zagledala i nastavila da korača nekim čudnim koracima. Dođe Đuka do kuće Jozine, onog Joze što ima kolibu blizu svoje braće, i pozva tiho: Anđo! Kako nije bilo odgovora iz kolibe, Đuka vrisne koliko je grlo moglo da podnese: O Anđo, vrati se kući! Lijepa mlada Anđa, duge crne kose, bijelog čistog lica, prekrasnog, vitkog stasa, reče skoro šapatom: Ne mogu, majko, kasno je. Jozi i Anđa ostadoše u kolibi, a majka Đuka nekako se vratila kući obuvena samo u jednom teluku jer je drugi uzgubila usput. O Đuki su poslije jednog teluka i posjete Anđe više ništa nije pričalo u selu, ali zato jeste o Jozi i Anđi.
Bogatih porodica u selima podno planine, klobuka i kućetina nije bilo mnogo, pa su se domaćini ponosili svojim bogatstvom, stadom ovaca i koza, kao i brojem magaraca. Kad bi neki siromašni seljak uprtio krišom neku ovcu ili janje, domaćini su se pravili da nisu ništa vidjeli, jer se i po tome njihovo bogatstvo mjerilo. Ali život plete svoje niti i svoje čarape i teluke. Od svih mogućih boja i tako Satka isplete niti života lijepe Đukine Anđe. Joze je svojim nemirnim očima i onim što nekako stalno igraju i onim svojim nemirnim rukama umjesto janjeta na rame uprtio lijepu dugokosu Anđu i odnio u svoju kolibu od pruća sa velikim ognjištem u sredini u jedinoj prostoriji. Planinski vjetar, blejanje ovaca i pjesma što je Jozo usput pjevao nadjačali su Anđine krike i tako je stigla u svoju kolibu od pruća. Lijepi dani i nemoć isplili su smisao, pomiješali osjećaja, sve izvrnuto naopako u Anđinom životu. Konačno zna Anđa, više nije kćerka bogatih roditelja, već silom žena siromašnog mladića. Treći dan od kad je Anđa stigla u kolibu, zadimilo se ognjište, skuvan je ručak, od nešto vode, paradajza, krompira, malo ulja i život krenuo tim tokom. Dođe 1909. godina, začuje se plač djeteta u kolibi, dođe kćerka Jozi i Anđi, dadoši joj ime Anica. Anđa podari Jozi zdravu lijepu kćerkicu i reče: Joze, bit ću ti dobra žena, ali na moju ljubav nikad ne računaj. Nikad se nije saznalo šta je Joze mislio ili odgovorio Anđi. Prolazi dan za danom, dođe i 1913. godina. Koliba se obogati za novi plač bebe, dadoše kćerki ime Iva. Ko koga voli ili ne voli, teško je reći, ali Joze i dalje ima one nemirne oči i šetajuće ruke, uvijek su negdje u razmahu, a Anđa tiha, smjerna, lijepa i ozim. Baš je život smiješan, kao da igra na tankoj žici i to u vazduhu. Stasala u lijepu vrijednu djevojku Anđina i Jozina Anica. Anica je bila čuvar za malo stado ovaca, ali su vješte ruke i pametna glava djevojčice osvojili cijelo selo. Tako, bilo je to jednog dana. Ruža, bogata žena, sjede pored ove slatke pametnice i sa ljubavlju je posmatrala kako je Anica brzo i dobro plela razgovor krenuo. Kome pleteš te ruke? Može i tebe ako hoćeš. Važi, a kad će biti gotov drugi terluk? Večeras. Pa dobro, šta ću ja tebi dati, a da ti meni daš te terluke? Ništa, nije teško plesti, veli Anica. Ako drugi terluk bude gotov večeras, daću ti mog Nikolu kad još malo porasteš. Anica: važi, ali nemoj da zaboraviš dok ja porastem šta si danas obećala. Bože, Anica porasla, zgrabila Nikolu i pravac Slavonija u bolji život. A lijepa Anđa lijepa, mila i tiha, brojila je dane kad će vidjeti Anicu i svoju unučiće. Iva je odrasla u prekrasnu djevojku i znate šta je Ivu krasilo? Sam život. Uvijek miješa prste, Iva ima nemirne oči, ruke koje uvijek nekud lutaju po vazduhu. A Joze je 6 godina pješačio iz Sibira da bi došao u svojoj voljenoj Anđi iz zarobljeništva u koje su ga Rusi ustrpali za vrijeme rata 1915. godine kao austro-ugarskog vojnika. Anđa ga je čekala i 1921. godine koliba je oživjela uz još jedan dječji plač kad se rodio sin Mate. Život je opet upleo svoje prste. Mate je otišao u rat 1942. godine i više se nikad nije vratio. A da život zaista miješa prste, jasno je kao dan. Mate je imao divnu crnu gustu kosu, lijepo lice, svjetle, nježno, a i njega su uprtili na rame i silom odnijeli na ramenu, kao i janje. Samo on nije imao ni kolibu od pruća s ognjištem u sredini, njega su odnijeli u rat. Opet život.
Joza je otišao u posjetu kćerki u Slavoniju i tako preminuo, ostavio svoju anđu blizu kolibe od pruća i spomenikom od kamena na kome samo piše Anđa Grbavac.